Draga braćo i sestre i poštovani prijatelji, dobrodošli. Mir vam Boži svima u ime gospodina Isusa Krista. Ovog ponedjeljka počinjemo novu seriju biblijskih govora koja će razmatrati Isusove prispodobe. Kada je jednom prilikom razgovarao sa svojim učenicima, učitelj im je rekao prema Ivanu 6:63: Riječi koje vam govorim, duh su i život su. Prema Luki 4:22: Mnogi koji su čuli Isusove riječi su mu odobravali i divili se milosnim riječima što su izlazile iz usta njegovih. Takve izjave pružaju mnogo dokaza iskrenom Kristovom sljedbeniku o potrebi da znaju i razumiju riječi koje je izgovorio naš veliki učitelj. Isus je mnoga svoja učenja i pouke prenio usporedbama. Često je uvodio svoje prispodobe izjavom: Kraljevstvo je nebesko kao itd. Isus je objasnio neke od svojih prispodoba, ali druge nije. Neke se prispodobe odnose na pripremno dijelo kraljevstva, a drugo na druge na stvarno funkcioniranje kraljevstva tijekom 1000 godina njegove vladavine na zemlji. Neke se odnose na nastojanja koja će uložiti Sotona da poremeti rad na pripremi kraljevstva. Učenici su ispitivali Isusa o njegovoj uporabi prispodoba kada je razgovarao s mnoštvom. Prema Mateju 13:10 pitali su: Zašto im govoriš u prispodobama? Ajde da vidimo što je Isus odgovorio prema recima 11. i 13. Znači, otvorit ćemo Matej 13. poglavlje. Znači, Matej 13. poglavlje, reci 11. i 13. On im odgovori i reče: Zato što je vama dano znati tajne kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. I 13. Zbog toga im govorim u usporedbama, jer gledajući ne vide i slušajući ne čuju ni ne razumiju. Isus je tada citirao starozavjetno proročanstvo iz knjige proroka Izaije, koje je proreklo, dalje u recima 14 i 15, ovdje u Mateju 13, koje je proreklo da će on koristiti ovu metodu podučavanja. Jer narod općenito nije bio u ispravnom stanju srca da prime jasniju poruku. Znači, to proročanstvo se nalazi u Izaiji, 6. poglavlje, 9. i 10. redak. Nekima bi moglo izgledati čudno da Bog ne želi da svi ljudi, evo recimo sad konkretno u to Isusovo vrijeme, jel? Da Bog ne želi da svi, znači ljudi u to vrijeme i nakon toga razumiju njegove planove i nakane. Uostalom, spominjao sam to u uvodu, njegove su riječi označene kao duh i život. Sveto pismo, dragi prijatelji, međutim, otkriva da ovo nije doba za opće prosvjećivanje naroda. Ali, Biblija nas uvjerava da će doći vrijeme prema Izaiji 11. poglavlje 9. redak,
kada će zemlja biti puna spoznaje o gospodinu, kao što vode pokrivaju more. U međuvremenu, duboke Božje istine koje se odnose na njegov plan za otkupljenje i obnovu čovječanstva od grijeha i smrti, sačuvane su za one kojima ih on odluči otkriti. Isus je rekao ovdje, ako nismo zatvorili Matej 13. poglavlje, u 16. i 17. retku, evo ako to isto molim vas čitamo zajedno, Matej 13, 16. i 17. redak, on kaže, ali blagoslovljene su vaše oči jer vide i vaše uši jer čuju. Jer zaista kažem vam, mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti to što vi gledate, ali ne vidješe, i čuti to što vi slušate, ali ne čuše. Postoji pravo vrijeme, dragi prijatelji i braće i sestre, da se svaki plan, detalj Božjeg plana otkrije i ostvari. A tada nije bilo pravo vrijeme. Da mnogi proroci i pravednici koje Isus ovdje spomenuo znaju tajne kraljevstva nebeskoga. Još kasnije u ovom poglavlju Mateja 13. poglavlje, pisac Evanđelja donosi ispravan zaključak i citira još jedno proročanstvo iz Starog Zavjeta. Evo što on kaže u recima 34 i 35. Znači Matej 13, reci 34 i 35. Kaže, sve je to Isus govorio mnoštvu u usporedbama. I bez usporedbe im nije govorio ništa. Da se ispuni ono što je rečeno po proroku. I sada on tu citira, znači, iz psalma 78. drugi stih. Otvorit ću u usporedbama usta svoja, iznijeću ono što je skriveno od postanka svijeta. Tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog doba ili kršćanske ere, naš nebeski Otac je selektivan po pitanju onih kojima daje sposobnost da razumiju vitalne istine njegove riječi. Isus je rekao prema Ivanu 6.44, znači evanđelje po Ivanu 6. poglavlje, 44. redak. Nitko ne može doći k meni osim ako ga privuče Otac koji me poslao, i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Bog priprema srca onih koje privlači k sebi kako bi mogli primiti sjeme istine. Kako njegov duh djeluje da bi to postigao je stvarno izvan našeg razumijevanja. Mudri Salamun je to jako dobro opisao, evo ako otvorimo Propovjednik, 11. poglavlje, 5. redak, znači Propovjednik 11.5. Kaže, kao što ne znaš koji je put duhu, ni kako rastu kosti u utrobi trudne žene, tako ne znaš ni dijela Boga koji sve čini. Stvarno, kako je to istina. Inače, mi ćemo u ovom prvom govoru s kojim evo započinjemo ovu novu seriju Kristove usporedbe razmotriti usporedbu o sijaču. Ključni redak za ovaj prvi govor, ovo smo bio uvod sad do ovog sad, da kažem, trenutka, ipak smo htjeli da kažemo premit malo teren. Dakle, misli koje su spomenute će biti velike koristi u nastavku.
Ključni redak za ovaj prvi govor, znači u kojemu obrađujemo usporedbu o sijaču, je upravo ovdje u 11. poglavlju propovjednika, u 6. retku. Znači, čitamo 6. redak propovjednika 11. To je naš ključni redak za ovaj prvi govor. I tu čitamo, kaže, ujutro si svoje sjeme, a navečer ne zadržavaj svoju ruku. Jer ne znaš hoće li uspjeti ovo ili ono, ili će oboje biti jednako dobro. Zaista prikladan ključni redak za ovu usporedbu o sijaču. Prispodoba o sijaču zabilježena je u tri evanđelja, kako slijedi, ja ću navesti redoslijed. Matej 13. poglavlje, reci 3 do 8, Marko 4. poglavlje, reci 3 do 8, i Luka 8. poglavlje, reci 5. do 8. To je jedna od samo dvije Isusove usporedbe, nakon kojih on daje tumačenje značenja. A druga je prispodoba o pšenici i kukolju. Gospodinovo objašnjenje prispodobe o sijaču sadržano je u Mateju 13. poglavlje, reci 18. do 23. U Evanđelju po Marku 4. poglavlje, reci 14. do 20. I u Luki 8. poglavlje, reci 11. do 15. Pa evo, onda ćemo najprije pročitati tu našu usporedbu, dragi prijatelji, iz, naravno, Matejevog izvještaja. Njega ćemo koristiti, Matejev izvještaj. Otvorimo, znači, Matej 13. poglavlje. Rekli smo, zabilježena je u recima 3 do 8. Jel? Znači, Matej 13, reci 3 do 8. Izvještaj o prispodobi o sijaču. I pričao im je mnogo toga u usporedbama govoreći, gle, iziđe sijač sijati. Dok je sijao, neka zrna padoše uzput, pa dođeše ptice i pojedoše ih. Neka padoše na kamenita mjesta, gdje nisu imala dosta zemlje, pa odmah iznikoše, jer nisu imala duboku zemlju. A kada se diglo sunce, bijahu spržena, te se, budući da nisu imala korijen, osušiše. Neka padoše u trnje, pa trnje poraste i uguši ih. No ostala padoše na dobru zemlju i donješe plod. Neko stostruk, neko 60-rostruk, neko 30-rostruk. Prema Luki 8.11. Isus je objasnio da je sjeme Božja riječ. Ovdje čitamo isto u Mateju 13.19. Matej 13.19. Kada tko god čuje riječ o kraljevstvu i ne razumije je, dolazi zli i otima to što je bilo posijano u njegovom srcu. To je onaj koji je primio sjeme usput. Znači, u ovom svom objašnjenju Isus je proročanski govorio o tome kako će poruka o kraljevstvu općenito biti primljena. Riječ o kraljevstvu bila je predstavljena milijunima kroz čitavo evanđelsko doba. Milijunima koji je nisu razumjeli. I kao što je Isus prorekao, zli ju je brzo uklonio iz njihovih srca. Ovo bi stvarno bilo obeshrabrujuće iskustvo za sijače da nisu bili unaprijed upozoreni što mogu očekivati. No čak vidite i unatoč tome, to je teško prihvatiti. Jel?
oni koji objavljuju istinu često se pitaju, ja to znam sam po sebi. Evo, koristim sve moguće načine da objavljujem istinu, znači ovako putem ovog YouTube kanala i osobno i tiskanom stranicom i kroz web stranicu i dakle na, kažem, svaki mogući način, korištenjem društvenih mreža itd. No, kažem, pitamo se i pitam se, nije li neuspjeh da doprem do drugih, i to se i drugi, ne samo ja, to sve i drugi pitaju, isto koji siju to isto sjeme istine, riječ o kraljevstvu. Pitamo se, znači, nije li naš neuspjeh da dopremo do drugih s porukom posljedica naše vlastite nesposobnosti da je jasno predstavimo? Ispravno je, dragi prijatelji, da istinu predstavljamo sa što je moguće većom jasnoćom i sa što je više snage moguće. Međutim, da se ne bismo obeshrabrili, imajmo na umu, dragi suradnici, da je prije gotovo 2000 godina Isus prorekao da će veliki dio sjemena koje će biti posijano pasti kraj puta ili uz put i da će ga razgrabiti ptice nebeske prema psalmu 104.12. stih. I to je istina, bez obzira na korištene metode sjetve. To je bila istina u Isusovo vrijeme. Evo, recimo, usporedite mnoštvo kojima je sa vremena na vrijeme služio sa nekolicinom onih koji su zapravo postali njegovi odani sljedbenici. To je bila istina kroz cijelo razdoblje rane crkve. Pavao je stajao na Marsovom brdu i svjedočio brojnoj publici. Ali kad je završio, kakav je bio rezultat? Jel vas to zanima da znate? Hajde da vidimo. Djela apostolska, 17. poglavlje, 32. redak. Znači, Djela apostolska, 17, 32. Kada oni čuše o uskrsnuću od mrtvih, jedni se počeše izrugivati, a drugi rekoše: ponovno ćemo te slušati o tome. U naše vrijeme, koliko su se braća radovala kada su vidjeli veliki broj ljudi koji su prisustvovali nekom javnom biblijskom predavanju i očito uživali u prezentiranoj poruci, samo da bi otkrili da je kasnije vrlo malo njih, ako ih je i uopće bilo, imalo dovoljno zanimanja da nastave dalje u svemu u tom pravcu. To nije bilo zato što braća nisu uspjela pravilno predstaviti poruku. Jednostavno, gospodin nije stavio u srca ovih ljudi da duboko razumiju i cijene ono što su čuli. Poruka im je zvučala dobro, ali je brzo zaboravljena. Barem do te mjere da nisu pokazali neki veći interes, neko veće zanimanje. To ne znači, braćo i sestre, da trebamo prestati svjedočiti evanđeosku poruku ili prestati održavati biblijska javna predavanja na bilo koji način. Osim toga, to ne znači da bismo trebali prestati ulagati napore koje možemo u svim pravcima kako bismo širili istinu. Doista, te su prilike u sadašnjem dobu tehnologije veće nego su ikada prije bile. Bilo putem radija,
televízie, digitálnych médiá, web stranica, oglašavania na internetu, tiskaných stranica ili osobných susreta. Neka naše braće, recimo, koriste županijske i državne sajmove, gdje onda imaju ogromne velike štandove, gdje izlažu literaturu i tako dalje. Činjenica da većinom naši napori svjedočenja daju samo minimalne vanjske rezultate, jednostavno znači, dragi prijatelji i suradnici, da polažući svoje živote kao Isusovi svjedoci, trebamo imati na umu da ovo nije doba za obraćenje svijeta. U današnje vrijeme Bog upućuje poruku istine prvenstveno onima koje poziva da slijede Isusa. Oni će biti jedini koji će odgovoriti sa iskrenim cijenjenjem. Međutim, kao što naš ključni redak opominje, trebamo nastaviti sijati sjeme. U znak priznanja činjenice da ne znamo hoće li napredovati ovo ili ono, ili će, kaže, oboje biti uspješno. Ne znamo. U prispodobi o sijaču dio sjemena je pao, čitali smo, na kamenito tlo. Evo kako Isus objasnio što to znači. Rekavši ovako u Mateju 13. poglavlje, znači Matej 13. poglavlje, reci 20. i 21. Znači Matej 13, reci 20. i 21. A onaj koji je primio sjeme na kamenitim mjestima jest onaj koji riječ čuje i odmah je s radošću prima, ali nema u sebi korijen, nego je nestalan. Nastane li nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah se sablazni. Ovdje vidite opet prava slika onoga što je gospodinov narod promatrao kroz čitavo ovo evanđelsko doba. Dobar primjer za to je ono što se događa ponekada u vezi sa našim marljivim naporima da svjedočimo drugima. Postoje povremeno, to je stvarno istina, to znam iz svog iskustva, oni koji, recimo, na kraju našeg razgovora s njima o Božjem planu, pokazuju istinski interes za ono što su čuli. Oni se možda čak zadržavaju u našoj sredini kako bi se družili s nama i dalje razgovarali, postavljajući pitanja i pokazujući dokaze da su shvatili značajnu mjeru istine koja im je bila predstavljena. Mogu se čak raspitivati o tome kada i gdje se održavaju naši mjesni sastanci. Mi ćemo im rado pružiti sve te informacije. No, kada dođe vrijeme za sljedeći sastanak, njih nema. Ja imam dosta takvih primjera. I ono, baš se ponadam, sad će doći. Ne? Naprosto nema, nestane, nema ga. Što se dogodilo? Pa evo, Isus je prorekao. Sunce progonstva izašlo je nad njima i bili su sprženi. Dobri ljudi, kao što su ovi, zaista uživaju u istini kada je čuju, a ponekad su čak uvjereni u njezinu istinitost u svom vlastitom umu. Međutim, kada otkriju da to nije popularno među njihovim prijateljima, rodbinom, a posebno među njihovim crkvenim suradnicima, te da će istinsko prihvaćanje istine često zahtijevati žrtvu sadašnjih zemaljskih odnosa, odlučuju da to nije za njih. Poruka ne pušta
korijen u njihovim srcima. Kad bi nekako mogli uživati u istini i nastaviti biti popularni u svojoj zajednici i u svojoj crkvi, jako bi to željeli. Ovo, kao što znamo, nije gospodinov način pozivanja svog naroda u sadašnje vrijeme. Evanđelje o kraljevstvu nije popularno i neće biti sve dok se ne uspostavi na zemlji. Kada će Bog, kako piše u Izaiji 25. poglavlje 7. i 8. redak, ukloniti zastor koji je prostrt po svim narodima. I kaže ukloniti sramotu svoga naroda. U prispodobi koju razmatramo, dio sjemena je, čitali smo, pao među trnje. E sad, ovdje je bio nešto trajniji odgovor, nešto trajnija reakcija. Isus je te slušatelje opisao kao one koji, iako se isprva čini da su se ukorijenili, dopuštaju prema Mateju 13.22 da brige ovoga svijeta i prijevara bogatstva uguše riječ. I tako oni postaju neplodni s obzirom na znanje koje su primili. Oni imaju istinski interes za istinu, ali vole i druge stvari. Znate, dopuštaju da ih brige ovoga života preduboko zaokupe. I onda naravno imaju malo, vrlo malo ili nimalo vremena za gospodina i njegovu službu. Sjećam se, jako mi je žao to sad spomenuti, neću spomenuti ime jednog takvog prijatelja koji je dosta dugo vremena dolazio na naše sastanke i jako lijepo je napredovao, no više ga nema baš iz ovog razloga. I čak mi je otvoreno rekao, kad sam ga pitao zašto ga nema, odgovorio mi je da posao diktira vrijeme. Pazite koji je odgovor. Posao diktira vrijeme. Jako žalosno. Ali to je tako. Si objasnio da oni takvi dopuštaju prijevari bogatstva. Da im oduzima vrijeme i pažnju. Bilo je mnogo ljudi kroz ovo doba, kroz ovu kršćansku eru, koji su odlučili da će na kraju služiti gospodinu, ali da će prvo skupiti razumnu količinu bogatstva. Pa ću ja onda, kad to sve ja napravim, pa ću ja onda služiti. Mnogi su, znate, imali ovo stajalište sa iskrenom mišlju da će iskoristiti ta svoja očekivana bogatstva u službi gospodinu. Oni ignoriraju Isusovo upozorenje da su blaga pohranjena na zemlji izložena moljcima i hrđi, što dovodi do njihovog propadanja i gubitka vrijednosti. Matej 6.19. Oni čija je životna ambicija skupljati blago na zemlji ne shvaćaju da dok troše vrijeme i energiju na to, njihov nebeski račun biva zanemaren. Kao što prispodoba ovdje kaže, oni ne donose plod koji gospodin traži i stoga se neće uspjeti kvalificirati za obilan, kako kaže Petar u 2. Petrovoj 1.4 do 11, za obilan ulazak u vječno kraljevstvo našega gospodina i spasitelja Isusa Krista. Kakva je nesreća da svatko tko čuje
i odgovori na poruku o kraljevstvu, dopusti da ga beznačajne stvari ovoga svijeta odvrate od trčanja za ciljem nagrade uzvišenog poziva Božjeg u Kristu Isusu prema Filipljanima 3:14. Kakva tragedija! Dio sjemena naše usporedbe čitali smo, pao je na dobru zemlju. Koliko nije navedeno, a to i nije važno. Isus je objasnio značenje ovoga, rekavši ovako u Mateju 13:23. Znači, Matej 13:23. Ali onaj koji je primio sjeme u dobru zemlju jest onaj koji riječ čuje i razumije, koji i plod donosi i daje, jedan stostruko, drugi šezdesetorostruko, a treći trideseterostruko. Sumnjamo, braće i sestre i prijatelji, jesu li ovdje spomenuti umnošci od ikakvog posebnog značaja, osim da nas podsjete da čak i među vjernim Kristovim sljedbenicima koji donose plodove mogu postojati različite količine ploda. Lukin izvještaj o prispodobi izostavlja spominjanje različitih umnožaka plodova nastalih iz sjemena koje je palo na dobru zemlju. On ih radije prema Luki 8:15 opisuje kao one koji u poštenom i dobrom srcu čuvši riječ drže je i donose rod u ustrajnosti. Potrebno je, braćo i sestre, zaista mnogo strpljive izdržljivosti, mnogo ustrajnosti kako bi se donio plod Svetoga Duha. Gospodinovi sljedbenici dobre zemlje, dobrog tla, podvrgnuti su vrelini progonstva i bili bi sprženi, baš kao i vjernici kamenitog tla, osim što su njihovi korijeni vjere dublji, čvršće se drže Božjih obećanja i stoga oni dobivaju na taj način snagu da izdrže. Isto tako, oni koji doživljavaju ismijavanje i ruganje prijatelja i suradnika u ovome svijetu, koji bi inače ugušili sjeme, palo među trnje, svojom vjerom i pouzdanjem u Gospodina mogu ugušiti trnje takvog protivljenja i poruge. Sijač u ovoj našoj usporedbi koju danas proučavamo predstavlja sav vjerni Gospodinov narod koji, budući da je i sam blagoslovljen istinom, želi po cijenu samožrtvovanja prenijeti je drugima. Isus je prema Mateju 28:19 i 20 i dijelima 1:8 zadužio svoje sljedbenike da idu po cijelom svijetu propovijedati evanđelje i taj nalog nikada nije povučen. Ono što Gospodin postiže širenjem istine kroz ruke njegovog vjernog naroda može varirati. Prema Mateju 13:39 pod njegovim vodstvom sada se obavlja žetva. Onda na kraju, ono što sad želimo istaknuti na kraju, znači proučavanja ove usporedbe, braćo i sestre i dragi suradnici u žetvi, u svim našim nastojanjima da svjedočimo istinu, imajmo na umu Isusov uvod u ovu prispodobu, u kojem naglašava da će samo oni koji imaju oči i uši
odgovoriti na evanđelje kraljevstva, odazvati se na tu poruku. Jedini u ovoj kategoriji su oni koje gospodin privlači. Imajući ovo na umu, nećemo se onda obeshrabriti kada se slušatelji s puta okrenu, kao što su učinili Pavlu, rekavši: slušat ćemo te opet drugi put, nekom drugom prilikom. Nećemo se iznenaditi isto tako kada neki koji isprva pokažu da cijene poruku ne nastave putem istine. Žalit ćemo i žalimo što neki dopuštaju da ih spriječe brige ovoga života. Ali ćemo se radovati što se tu i tamo netko odazove i sa dobrim i čestitim srcem počne donositi plod sa ustrajnošću. Amen.